nemamo mi podatak. Znači, nakon današnje presice će se stvari dešavati. Mi nismo zvali nikoga da napusti Hrvatsku seljačku stranku. Ovo su ljudi, moji bliski suradnici, dugi niz godina, koji iz poštovanja i prema meni i prema Hrvatskoj seljačkoj stranci su danas došli poslati poruku članovima Hrvatske seljačke stranke koje je Krešo Beljak prodao. S kim se još pregovaralo bez vaših znanja? Rekli ste Hrvatski suverenisti? Domovinski pokret, HDZ, Most. Sa svima je Krešo stao, pričao, a nitko mu nije dao prolazno mjesto i tražio je dok nije našao. Je li možda razlog ovoga raspada to što je SDP potencijalno ponudio gospodinu Beljaku prolazno mjesto, ali samo jedno možda? Pa gledajte, mi to ne znamo. Znači, ja sam vam rekao na početku da sam ja na tijelima stranke još prošle godine u rujnu rekao da se ne želim kandidirati na parlamentarnim izborima, tako da to samo jedno prolazno mjesto ne znači da sam ja ovo napravio zbog toga što neću biti kandidat na nekoj listi. Znači, u 9. mjesecu sam to rekao, evo tu su svjedoci i sam predsjednik to može potvrditi. Na njegovo pitanje što on treba napraviti da se ja kandidiram, ja sam mu odgovorio evo tamo pred svima da ne može napraviti ništa, da se ne želim kandidirati zbog njega i njegovog ponašanja. Znači, nije ovo danas dogodilo. Ovo se događa dugi niz godina. Dobro, ali održano nekome glavna skupština, HSS-a, jeste odluke su jednoglasne? Glavna skupština HSS-a, izvještajna. Da. Mi ne znamo koliko je bilo prisutnih. Mi nismo bili prisutni na toj skupštini. Krešo Beljak, opravdavajući se zašto glavni tajnik nije na izvještajnoj skupštini, kaže da me pozdravlja i da nisam u mogućnosti prisustvovati izvještajnoj skupštini zbog bolesti u obitelji. A onda ja na Facebook profilu demantiram to da moj razlog da dolaska na izvještajnu skupštinu nije bolest u obitelji, iako mi je evo nedavno preminula mama, nego su drugi razlozi. Da li je to normalno na taj način, bez da se mene zove i pita, iskorištavati bolest u obitelji kako bi sebe opravdao zašto ti glavni tajnik nije došao i preko 200 članova na izvještajnu skupštinu. A dobro, zašto niste došli? Molim? Zašto niste došli? Zato što se ne slažem s politikom Kreše Beljaka, sa raspodjelom delegata. Gradska organizacija Samobor ima 30 i nešto delegata, a evo, Siniša Kesić, koji je drugi mandat dogradonačelnik u gradu Novskoj, ima preko 200 članova, dobio je samo 3 delegata. Nismo tad napravili, smo sad. U čemu je problem? Ili zašto niste recimo napravili nakon katastrofalnog onih rezultata na zadnjim izborima? Zašto tad recimo nije smijenjen Krešo Beljak sa, evo, ne znam, strane... Dragi gospodine, na skijanje idete kad padne snijeg. Tako i mi kad su se stvorili uvjeti činimo ovo. Ja ne vidim zašto je problem u tajmingu. Ovdje su činjenice. Znači, mi vama govorimo činjenice. Pa vi ne možete maknuti predsjednika stranke, uzmite statut HSS-a i pročitajte što morate napraviti da biste zatražili smjenu predsjednika stranke, zato što je on napravio tako statut da je to jednostavno nemoguća misija demokratskim putem.